Zahvaljujem. Kolega Ćurić, imate riječ. Hvala. Pa evo, pokušat ću sve reći što sam imao namjeru. Ovo prvo vam piše ovako, pola roka prošlo, iz grada Pule još nema dozvola. To je bio 20. svibanj, što znači da su ljudi, odnosno narod, jer se inicijativa zove Narod odlučuje, ne elite odlučuju, nego narod odlučuje, tražili ono što po svakom, po Ustavu, po svim zakonima ovog svijeta, demokraciji, moraju dobiti. Mogućnost da skupljaju potpise. Ako ih skupe, mogu ići dalje. Znači, kao prvo, govorimo o nekakvoj ovdje inicijativi protiv diskriminacije. Vi ste diskriminirali dio hrvatskog naroda. Niste im dali dozvolu po Ustavu da vrše ono što je bilo sasvim dozvoljeno. Neko je spomenuo tu i Rijeku, ja neću ulaziti u Rijeku, ali činjenica je da su oni samo jedan dio onih mjesta gdje su htjeli prikupljati potpise dobili. Znači, to je prva stvar. Druga stvar je, neko se dotakao Thompsona, pa to je druga stvar gdje vi, gospodo, govorite o populizmu. Ovo je čisti populizam. Ovo što vi ovdje radite je čistati populizam. Znači, vi želite sa lokalne razine poslati poruku u ostatku Hrvatske kako smo mi ovdje jako civilizirani, kulturni, pametni, liberalni kad razmišljamo kao vi, kao većina. Kažu da se vlast mora 3 put promijeniti negdje, znači desno, lijevo, 3 put da bi ona bila demokratska. U Istri, u Puli se ta vlast nikad nije promijenila. To je totalitarizam. Vi ste dio totalitarističkog sistema i govorite kao elitisti da se bojite da narod, pazite narod može biti 5 ljudi, možda ništa neće biti od te inicijative, ali vi se bojite jer imate osjećaj da sve manje i manje to prisustvo vašeg elitizma bitno. I nestaćete sa političke scene uskoro, nemojte se brinuti. Sve ima svoj dio trajanja, a narod uvijek ostaje. Ja zato kažem jer i Hrvatska demokratska zajednica među tim ljudima koji su skupljali te potpise ima svojih glasače. Ja ovdje nisam danas jer sam jako pametan. 21. svibnja 1850 ljudi ovoga grada je glasalo za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Moglo je glasati za vas. Mi ovdje govorimo i o tim ljudima i to isto narod. I vi morate brinuti o njima. To što se ja kao Puležan osjećam ovdje kao manjina, što se kao Hrvat osjećam ovdje kao manjina, jer nisam Istrijan, to je vaš problem. Ali držite se demokracije. Demokracija je, ako ja želim biti domoljub, izvijestiti zastavu na balkon kad je praznik, da me se ne ismijava, jer osjećam se ja kao manjina. Ok, neka ja budem isto manjina, ali onda poštujte tu manjinu. Tako poštujte i narod odlučuje bez ikakvog drugog ksenofobizma jer ga nema. I za kraj, ne znam, ja sam već spomenuo jer sam malo ushićen, ali svakako ako je pjevač Thompson, bavi se svojom profesijom, pjeva, znači vi njemu ukidate pravo na rad ako mu ne dozvoljavate da nastupi u areni. Godinama mu to ne dozvoljavate, imate 15.000, 20.000 ljudi koji bi htjeli doći na taj koncert. Čolića puštate razne druge glazbenike. Ja nemam apsolutno ništa protiv drugih glazbenika, ali morat ćete pustiti Thompson u areni. Ja vam to garantiram, gospodo. Morat ćete, doći taj dan. Hvala vam lijepa.